Sanju sam da budem milioner. Kad sam postao milioner, nije me interesovao da postanem milijarder. Da sam teo, mogao sam. Ali sam živio bolje nego jedan milijarder. Nisam ja sve uspio u životu. Ja kad sam prve pare zaradio u klubu Peppermint West, ja sam uložio pola te zarade na berzi. Rekao mi je, samo od ovoga moći ćeš da živiš dok si živ. Posle godinu dana sve je bilo izgubljeno na berzi. Ne možeš ti da imaš klubove ovdje gdje država daje velike pare jednom klubu ili drugom klubu, što mi radimo ovdje. Svaki klub mora da izdržava sebe. To isto kad mama i tata daju detetu pare da bi ga zadovoljili, a dete onda kupuje drogu, alkohol, kocka se sa tim parama kojim nije zaradio. Najveća je biznis greška bila što sam pozajmio Zvezdi milion. A nije greška, to je ljubav. Za ljubav se plaća, pare je najlakše napraviti. Ali para je jedno zlo, pošto pare mogu da se upotrebe na pogrešan način. Najbolji italijanski restoran u Kaliforniji je Dan Tana. Mene su nudili da otvorim restorane i u Londonu i u Tokiju. Znao sam i bio sam svesan da ovo što imam u Hollywoodu i klijentelu koje imam u Hollywoodu neću imati ni u jednom tom gradu. Imao sam čast da upoznam Tita 71. godine u Hollywoodu. Ime mi je već bilo Dan Tana. Pita mi neka, gdje si ti naučio srpsko-hrvatski? Pa rekao, u Beogradu. U Beogradu? Ti si pobegao? Ja pobegao. On me zagrlio, kaže, nevci resi, i ja bi da sam bio na tvojom mjestu. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, Pionir ima rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Aziji ili Evropi, klijenti ti veoma brzo jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i s brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti i to već danas. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Pionir kreni odmah. Registruj se preko linka koji se nalazi u opisu ove epizode. Naučite kako da programirate, kreirate sajtove, razvijate iOS i Android aplikacije i steknete znanje i veštine sa kojima možete startovati uspješnu IT karijeru. Kvalitetno stručno znanje, sertifikovana obuka, raznovrsnost kurseva samo su neki od razloga zašto je Quantox Akademija lider u svijetu IT edukacije. Odaberite neke od 11 kurseva i obezbijedite sebi znanje koje vam pruže širok spektar mogućnosti za različite IT poslove. Ukucite kupon Biznis Price na njihovom sajtu i obezbijedite popust dobrodošlice. Link se nalazi u opisu ove epizode. Naš partner je i kompanija za kućnu dostavu Volt. Dok gledate epizodu, častite sebe nekom dobrom klopom. Napravite profil na aplikaciji ili sajtu i ostvarite 3x200 dinara popusta za prve 3 narudžbine uz kupon Biznis Price. Dakle, 600 dinara popusta uz kupon Biznis Price. Link se nalazi u opisu ove epizode. Uživajte. Neko skaliranje dalje neki ono level up. Hoćemo da krenemo za to. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam vaš domaćin Vladimir Stanković. Danas imam tu čast da imamo najiskusnijeg gosta do sada. Legenda Hollywooda, producent filmski, glumac, vlasnik najpoznatijeg restorana u Hollywoodu, sportski radnik, vlasnik fudbalskog kluba i legenda Dan Tana. Dobrodošli u Biznis priče. Hvala Bogu da sam još uvijek živ. Hvala Bogu, evo nas, da čujemo to bogato iskustvo, ako ne i... Pa nisam ja završio, još uvijek imam ambicije, još uvijek sam aktivan i u fudbalu i u filmu, ali kao savjetnik, kao ambasador fudbala i kao pomoćnik moje čerke koja je nasledila filmsku kompaniju koja se zvala Bata Production, s kojom sam ja snimio 8 filmova u bivšoj Jugoslaviji i Americi. I ona je promijenila ime kompanije i kvalitet filmova, snima bolje filmova nego ja, koji se zove Magnolia, koja je do sad, njena kompanija imala preko 18 nominacija za Oscara i nekoliko Oscara. Tako da sam aktivan još današnjih dana. A momentalno, baš momentalno, ona sprema film o Milevi. Mileva Marić. Einstein. O Einsteinovoj ženi. Pa da, Mileva Marić. Jeste, Einsteinovoj ženi. Očekujem taj scenariju svaki dan da dođe u Beograd ovdje da vidimo da snimamo to. Ali da snimat će se kao strani film, kao engleski film, američki film. Vi ste 35. rođeni u Beogradu, preživjeli rat, tu odrasli i kasnije otišli u Ameriku. Samo me zanima te posleratne godine, rekli ste da su to možda i najvažniji period za oblikovanje, 10 godina. Vi ste tad htjeli da budete šta? Pa nisam znao šta ću da budem, ali znao sam da sam bio gladan, znao sam da smo se mučili 45. Tata je bio van Beograda, ja oca nisam vidio između 42. i 46. Vratio se 46. A u međuvremenu restoran koji smo imali vodio je neki naš radnik koji je radno zvao se Luka. Ali najteže godine u stvari su bili najbolje godine, sam naučio puno. Ja sam u svojoj 10. godini odlazio na pijac Zeleni venac koji je bio samo 100 metara od moje kuće u Kraljice Natali Narodnog fronta. I naučio da pomažem seljacima iz Grocke kako da prodaju. Bilo je zabranjeno u to vreme seljacima da preprodaju, da imaju srednjeg kupca, ili svoje prodaju državi ili da sami prodaju. Tako da su ovi babe i dede stvari dolazili na Zeleni venac sa svojim voćem, povrćem i stvarima i nisu znali ni da vagu od upotrebe, nisu znali ni kako da naplate. Ja sam se umešao tu i pomagao njima između 6 ujutro i 8 ujutro. I mogu da kažem da sam tu zarađivao više, a uveče sam pomagao u tapkanju karata po bioskopima, tako da sam u svojoj 11. i 12. godini zarađivao više para nego moja mama koja je radila u nekoj fabrici u Zemunu. I onda sam shvatio da nikad u životu neće biti gladan i da mi ne treba nikakva pomoć. To su mi bile najvažnije godine. To je ta beogradska stara škola. Jes, da mogu da sam vodim računa o sebi, čak sam i pozajmljivao pare mami. Šta ste više voleli tada, fudbal ili filmove? Ja sam uvek voleo fudbal najviše, međutim u šali. Mi smo se skupljali u onom parkiću ispod hotela Moskva, ono naše društvo, i muško i žensko. I onda smo pričali šta bi svak želeo da bude, ovaj hoće da bude doktor, ovaj hoće da bude ovo, ovaj hoće da bude fudbaler, ovaj hoće da bude plivač. Neki su pričali čak da hoće da igraju šaha. A ja sam u šali rekao, ali u potpunoj šali, ja ću da budem glumac u Hollywoodu. Oni su se svi smijali i kažu, pa kako ćeš da budeš glumac u Hollywoodu? Pa rekao, pa glumac, postaneš glumac, odem tamo hoću da budem glumac. A neko je rekao, društva, kada slušaj, ti ne znaš ti kako da postaneš glumac u Jugoslaviji, a ti pričaš da ćeš postati glumac u Hollywoodu. Rekao, u redu, to je tako. Šta su oni rekli kasnije kad ste postali glumac u Hollywoodu? Pa nisu oni znali to, pošto sam izgubio kontakt s njima poslije toga. Međutim, ovi Jugosloveni koji su bili u Hollywoodu, kad sam došao u Hollywood i kad sam počeo da idem na časove, ja sam prvo išao da naučim engleski jezik, pošto sam rešio da ostanem u Americi. A u časove engleskog jezika bila je drama. To je bilo besplatno u jednoj školi za emigrante. I ja sam rekao, ajde, pošto s našima govoriš samo srpsko-hrvatski, a s Amerikancima, i da bi se malo odvojio od tog društva, počeo sam se družiti malo sa Amerikancima, uzeo te drama klase, produžio malo kasnije i posle 2 godine sam dobio ulogu u filmu i... I ostvario se san. Ostvario se san koji... Pa nije bio san, bila je u svojoj šala. San mi je bio da postanem veliki fudbaler. Nisam postao... Rajko Mitić. Jes, san mi je bio da postanem Rajko Mitić, ali mogu da kažem, igrao sam fudbal do svoje 28. godine, ali nisam igrao u Evropsku, igrao sam prvo u Anderlechtu, pa onda u Hanoveru, pa onda u Kanadi i u Americi, ali sve što sam išao dalje, fudbal je bio manje kvaliteta. Za malo se nisam vratio 60. i ono kad se osnovala Bundesliga, bila je ponuda, a sam već se stabilizirao kao glumac. I onda vidio sam jednog dana da kao glumac sam zarađivao 10 puta više nego kao fudbaler. I onda sam shvatio da glumac mogu da budem do smrti, a fudbaler mogu da dobijem do svoje 35. godine. I posvetio sam se filmskoj industriji. A kako ste otišli u Ameriku? Taj put je zanimljiv. Kako ste završili tamo? Slučajan put. Ja nisam... A mi svi smo sanjali da odemo na zapad. Gledali smo filmove ovde. gde su svi lepo obučeni, gde svi lepo žive. Mi smo prve filmove, za vreme rata gledali smo one švapske filmove. Pa onda došlo je do 1948. godine, gledali smo one ruske filmove. Svi napred, ubistva. I odjednom, posle onog Titovog i Staljinovog nesporazuma, dođoše ti američki filmovi, francuskih i engleskih. I mi smo se onda vidjeli da postoji neki drugi svet. I počeli smo da sanjamo. A Hollywood je u to vreme bio najjači na planeti zemaljskog. Svi smo se mi zaljubili u lepe žene i mesto heroje, mesto krva. Vidjeli smo da ima i poljupca, da ima i ljubavi. Tako da smo počeli da sanjamo o tim stvarima. Dugačka je priča. Imamo vremena. Ja nisam planirao da pobegnem. Desilo se jedan incident u Briselu kad smo bili 52. godine za vreme leta. I da je ovaj komesar mene i dva igrača tamo rekao da nikad više nećete izaći iz Jugoslavije. Ja sam plesao neki tango. Tamo dugačka je priča, ali kad sam se vratio sa tog plesa tango, a znao sam da plešem, što sam naučio u Beogradu, komesar mi kaže, gde si naučio taj buržoa ples? Ja pojma nemam šta znači buržoa. Pa rekao, u Beogradu. Kaže, ti više iz Beograda nećeš izaći. Onda, znate, bila je ta situacija da ako napiše nešto protiv vas, vi ste gotovi. Dva igrača se složila da me brane. Ispala je na svađa, nas troje smo izašli i ostali tamo i tako sam počeo. Na sreću moju, to je bilo u avgustu, u septembru je došla Zvezda da igra protiv septembru, oktobru. Zvezda došla prijateljsku utakmicu protiv Anderlechta. Ja sam te idem na utakmicu i kažu ne možeš, kidnapovaće te. Onda je bilo, znate, priča sa naše strane iz Jugoslavije. Nemoj ni s kim da se družiš van Jugoslavije. Ako te uvate, ubićete. A ovi su isto pričali istu priču. Da. I bilo je puno tu ubistva i puno kidnapovanja i šta ja znam. Tako da smo se plašili i tamo i ovamo, jel da? Ja sam ostao, došla je Zvezda, otišli smo na tu utakmicu. Zvezda je vodila 5-0 prvo polovreme protiv Anderlechta, prijateljska utakmica. Na izlazu Rajko me video. I Rajko, Bato, šta radiš? Niko nije znao da sam ja ostao. Ja, u avgustu. Znali su Zvezdi neki, ali Rajko je znao. U stvari znali su, ali nije znala novine, niko nije znao. Hajde, kaže, vidimo se posle utakmice. Međutim, Tomašević, koji je bio centarfor, izlazi i kaže, šta razgovaraš sa ovim izdajnikom i lopurdom? Mene to uvredilo, i ove, da je izdajnik i lopurda, i nisam znao zašto se dodeslo, a sam shvatio, kad sam se vratio prvi put u Jugoslaviju, 65. U posjeti otišao kod ekonoma AC u Zvezdu, da ga posjetim, on sam već bio američki građan. On ima jednu sliku i kaže, znaš zašto te zvao? One cipele koje sam ti ja dao, to su bili Tomaševe cipele nove kad si otišao da igraš u Belgiji, pozajmio samo. A ti se nisi vratio i Tomaš izgubio svoje cipele, zato te zvao lopov. Ali Rajko je bio jedno srce. Rajko je majka Zvezde. I ostao sam prijatelj sa Rajkom do njegove smrti i prijatelj sam sa njegovim, naravno danas sam prijatelj sa njegovim unukom. I niste se vraćali tada u Jugoslaviju, već u Ameriku? 65. sam se vratio samo na 5 dana, bio sam već američki građanin 60. A posle toga se vraćao. Imao sam čast da upoznam Tita 71. godine u Hollywoodu, kada je došao da posjeti Hollywood. Ja sam već bio onda producent, glumac. Upoznao sam ga, bio iznenađen. Disident? Pa nije, kad se ga upoznao, pitao se da li želi da govorimo na srpsko-hrvatskom ili na engleskom, kaže na srpsko-hrvatskom. Ja sam rekao, čujem da volite Hollywood, volite film, ovo ono, dobro došli, ovo ono, kaže, ime mi je već bilo Dan Tana. On je bio malo odzbunjen na prijemu. Pita mi, rekao, gde si ti naučio srpsko-hrvatsko? Pa rekao, u Beogradu. U Beogradu? Da, kaže, ti si pobegao? I kad se naposlio Beogradu, 52, ja kažem, pobegao, ja pobegao. On me zagrlio i kaže, ne cikiraj se, i ja bi da sam bio na tom mjestu. I tu sam upoznao Tita i Jovanku i ovo celo entourage. Onda je došao naš konzul iz San Francisco, pitao me neka pitanja, ja ne znam, kaže, zašto si pobegao, ja sam ovo rekao što sam mama rekao, jesi se odrekao jugoslovenskog državljanstva, rekao nisam, jel imaš naš pasoš, kaže, ne imam, nikad nisam imao naš pasoš, pa što kad smo mi putovali, mi smo bili na jednom pasošu, 22 igrača. Kaže, pa onda vratio se ponovo, to bi trajala večera na 3-4, pa onda ponovo pita, jesi ti ubio nekog? Rekao, nisam ubio nikog. Vrati se ponovo. Onda kaže, Mašat me pitao da te pitam nešto, šta? Kaže, ovi što su studenti, što su po ulicama sa bradom i protiv rata u Vijetnamu, i vidi, gde možda i vidi, pa rekao, na Bulevaru Sansata, oni su tamo spavaju, drogirani su, nezadovoljni, može dodati tamo, dovedite ga tamo posle. A kaže, a zašto ono se brade? Rekao, pojma, nema, pitaj kad dođeš na Bulevar Sumraka. Eto, i onda, naravno, kasnije sam dobio pasoš i onda sam počeo da dolazim u Jugoslaviju. Tito, mogu da kažem, Tito na toj večeri zamolio je Karl Moldena, Kirk Douglasa, koji su bili već velike zvezde, i mene i ljude koji su tamo da dođu u Jugoslaviju, da snimaju Jugoslaviju, da imamo talenta i da pomognemo jugoslovenskoj filmskoj industriji. Mogu da kažem da i Kirk Douglas, i Karl, i ja, svi smo to prihvatili i pomogli i ponosni smo što smo to uradili. A pre tog trenutka, ti prvi dani u Americi, niste znali engleski, kako ste se tu snalazili, koga ste upoznavali? Pa ja sam prešao granicu između Kanade i Vancouvera sa nemačkim pasošom koji je već istekao. Nagovorili su me da ostanem u Los Angelesu, jedan moj prijatelj koji me prepoznao tamo, da igram futbal 3-4 meseca, pošto bio sam slobodan u Montrealu, ja sam bio u Montrealu to vreme. Ostao sam 3-4 meseca tamo, igrao futbal za njih, pošto naša sezona od oktobra pa do marta ne igra se radi snega gore. I onda sam se zaljubio u Kaliforniju i ovi su me zamolili da ostanem. Obećali su da će mi srede papire. To je bio jugoslovenski klub, Jugoslav Amerikan, u San Pedru. I sredili su mi papire i nikad se više nisam načukan. Šta ste radili? Šta su bili tamo prvi poslovi od kojih ste zarađivali? Prvi posao, prvi dan kad sam ostao, ovaj koji me je prepoznao i zamolio me da ostanem, išao sam da perem suđe u jednom restoranu gdje je on radio kao pizza man koji se zvao Michelis Pizza House. I tu sam prao suđe prvi 10 dana. $1.25 na sat. Pošto je sudopera koji je radio tu otišao u Las Vegas sa novim kolima da se kocka. Izgubio i nova kole, sve što je dostao i vratio se posle 2 nedelje na svoj posao. Ja sam zamenio tog čovjeka 2 nedelje. Poslije toga igrao sam futbal, živio sam od futbala cijelo vreme, onda futbal i gluma, onda poslije toga sam doveo Twist, to je isto dugačka priča, Twist u Hollywood, koji je počeo u New Yorku i u Memphisu. Tu sam bio 1,5 godina, poslije toga sam otvorio restoran, ovaj Dan Tana. Doći ćemo i do njega. Koja je bila prva uloga u filmu koju ste dobili u Hollywoodu? Prva uloga u filmu bila je na NBC televiziji. To je bilo uživo. Snimalo se od ponedjeljnika do petka, zvao se NBC Matine. Tu je John Barrymore je bio direktor tog. I tu sam, dok sam studirao, odigrao puno uloga i tu sam bio dobro plaćen. Mnogo dobro, mnogo više. Za nedelju dana sam zarađivao tu ono što sam zarađivao za mjesec dana u futbalu. U futbal sam zarađivao $600, a ovdje sam nedelju zarađivao $600. Tako da sam od dana kad sam pravosuđe podigao cenu, živio sam jedan divan život, živio sam jedan bolji život nego mnogi ljudi koji su radili u fabrikama ili u drugim preduzećima, ali nije bio život, nije bila zarada, pričaju i danas. Da. U filmovima ste poginuli 48 puta, a ni jednom devojku, ulogama. Uloga sam poginuli, jes. A devojku niste poljubili na filmu? Jesam poljubio mnogo devojaka. Van filmu? Van filmu. A u filmu ništa? Nije, a slađe je van filmu. Nema režisera tu. To je više prirodno. Onda ste postali producent. Od glumca do producenta. Kako je do toga došlo? Ja sam bio producent u pozorištu, pa sam onda bio producent na filmu. Pa rešio sam, da kažem, moj prvi film koji sam snimio ovdje zvao se Kičma sa Vlatkom Gilićem. Oni su, jurili su mene ovdje, mislim jurili, pitali su me da li do ovo onda ono. Međutim, svidio mi se ovaj scenario, pošto smo mi ti 70. godina u Los Angelesu imali veliki problem sa smogom. A pre toga London, znate, imao je veliki problem sa vazduhom. I mi smo se borili, međutim, nisu mogli da se izbore, pošto bi bilo puno automobila i pričalo se da se ugušimo. A taj vazduh koji dođe, more ga gura u planine, jedino da iseku planine, da bi otišlo dalje. I to je bio naš veliki problem u gradu. I vidio sam da je film o tome, baš kako zagušenje će da uništi ovu planetu. I ušao sam u taj film sa Vlatkom Gilićem, koji je bio režiser. Dragan Nikolić je igrao glavnu ulogu. Snimili smo taj film ovdje, uzelo nam je 5-6 mjeseci. On je insistirao na turčike. Zaista je insistirao da sve u filmu bude ono originalno. Čak smo snimali na novom groblju, pa je insistirao da spalimo nekog dole da on kamerom to snimi. Pa i to smo uspjeli da dobijemo dozvolu, a zaista sve je bilo originalno. Međutim, kad je završio film, on je rekao da taj film ne trebamo muzika, da taj film je onako kao što je, a ja kažem, Blatko, ja sam imao pravo za zapad, ceo zapad, avala film za Jugoslaviju istok. Ja gledam film i rekao, ja ovo ne mogu da pokažem nikom. Kaže, pa ne treba muzika. Rekao, slušaj, mi smo imali filmove bez muzike, bez ovog, bez specijalnih efekta. On je bio tvrdoglav, veoma tvrdoglav. Međutim, on je insistirao i ja sam tu prokockao $50,000. Smatram greška. Međutim, prošle godinu dana i ja čujem da se ništa ne dešava sa filmom. Imao sam priliku da otpišem ti $50,000, u Americi imaš pravo da otpišeš od poreze, zašto sam zarađivo. Otpisao sam to od poreze, međutim ja dobijem pismo godinu dana kasnije od Žilže Koba, direktora Kanskog festivala. Kaže, mi smo gledali, to je bilo 78. Kaže, mi smo gledali film početkom 78. Gledali smo film Kičma. Izvinite, kaže, mi smo odbili taj film Kičma za Kanski festival. I ja dobijem to pismo. Ja dam to pismo mom advokatu. Moj advokat napisao pismo Žilžekovu. Žilžekov kaže, vi niste imali pravo da gledate taj film. Dan Tana je vlasnik tog filma na zapadu. I on niko nije imao pravo da prikaže taj film. On se izvinuo i kaže, slušaj, pa taj film nije završen. Treba mu muzika, treba mu ovo, treba mu ono, treba mu remontaža. On kaže ovako, ne bi tužili jedan drugoga, sredite vi film i donesite ga 78. Krajem 78. za 79. Pogledat ćemo film ponovo. Ja sam, avala film je morala da mi da negativ, odnosno sam film u Hollywood, remontirao ga, napisali smo muziku, napisali smo pesme neke i otišli smo u decembru 78. godine u Pariz, prikazali film i film je primjen da se bori, da bude u 18 najboljih filmova sveta, da se bori za prvu nagradu. Spasio sam taj film, Imali smo fantastične kritike i danas, kad je neka velika tragedija u Americi, rekli se, pogledajte onaj film što su Jugoslaveni snimili 70. godina. Sve ovo što se dešava s nas na planeti, mi smo njima rekli u tom filmu da će da se desi. A posle toga sam snimio film sa Goranom Paskaljevićem, Poseban tretman, koji je isto bio u Kanu. Je li tu bila bolja saradnja nego u novom filmu? Tu je bila fantastična saradnja. Tu nije bilo... Uvijek imate problema, ali bila je odlična saradnja, odlična ekipa. I tu je Milena Drabis dobila najbolja glumica. A mada smo bili... Kirk Douglas je bio u žiriju, direktor žirija. Bilo je 10 članova žirija. On je bio predsjednik žirija. Rekao nam je da smo kandidati za najboljeg režisera, za najboljeg glumca i za najbolju glumicu. Međutim, imali smo člana žirija koji se zvao Veljko Bulajić, koji je glasao protiv svih naših filmova. Ozbiljno. I da je on glasao za nas, a bilo je veoma blizu, mjesto Michel Piccolija, Ljubo Tadić bi bio najbolji glumac, mjesto ovog Poljaka, ne znam, sjetim, Goran Paskaljević bi dobio ulogu kao režiser, a Milena je uspjela da dobije kao najbolja glumica. A što on glasao protiv? On je glasao protiv, ja sam ga našao, pošto sam rekao mi je Kirk Douglas, ja sam ga našao u Carlton hotelu i rekao, slušaj, kako glasaš protiv nas? Ko ti je to rekao? Ja sam izvedio one ceduljice koje su mi dali i kažem, evo ti, tvoje ime na svim ceduljicama, zašto si glasao? To je bilo 2 dana pred finale. On kaže, nikad neću glasati za Gorana Paskaljevića, pošto je on glasao protiv mene u Nišu, ne nekom festivalu u Nišu. A kaže, za Ljubu Tadića nikad nijedan režiser neće moći da ga kontroliše. Postaće veliki glumac, neće znaš ovo ono. Ali glasao je za Milenu Drabić. Samo za nju je glasao. Samo za nju, tako da je to. Od producenta kupili ste kasnije restoran, rekli ste, to jest vaša majka je bila za to da nikad ne uđete u taj biznis i vi u Hollywoodu. Ja sam pre toga, prvo sam u noćni klub, Peppermint West, pa onda Dan Tana's restoran, pa smo onda formirali profesionalnu ligu. Prvo, 67. godine, prvu profesionalnu ligu u Americi, Bill Cox, Bill Catre i ja. New York, Chicago, Los Angeles, formirao sam prvu ligu. Odveo sam 49 igrača iz bivše Jugoslavije u Ameriku. Odveli smo doktora Acu Obradovića, koji je bio moj najveći prijatelj i savjetnik, sam bio mladić, Ivu Toplaka, koji su vodili klub u San Francisco. I prva godina prve profesionalne lige u istoriji Americi pobedio Clippers, koji je vodi Rajko Mitić i Ivo Toplak. Tako da su Srbi i srpski igrači, većinom iz Zvezde, uzeli prvo prvenstvo Amerike u profesionalnom fudbalu 1967. godine protiv Baltimora. Svaka čast. A to je sve teklo, a poslije toga je došao Brentford. Doći ćemo i do Brentforda, to je zanimljiva priča. Zanima me sad restoran po kome ste tamo i napravili najpoznatiji restoran. Kako ste ušli u taj biznis? Za dolar, je li tako? Ne, moja 2 ortaka koje su bile u futbolu, oba Irca i oba milionera. Jedan je bio vlasnik Los Angeles Ramsa, futbolskog kluba, Dan Reeves, a drugi Dan Martin je bio undersecretary of commerce za vreme Kennedyja. Posle ubistva Kennedyja, on se vratio iz Vašingtona, naselio se u Los Angeles, kupio deo Ramsa i oni su bili moji ortaci u Los Angeles Torosu, tom klubu. Oni su kupili taj restoran koji se zvao Ringer, koji je bio odmah do moje kancelarije. Evo, kao ova kancelarija vaša, ovdje je ovaj McDonald's. Tačno tolika razlika. Iz ove kancelarije su meni rekli, slušaj, kupili smo ovaj restoran Ringer od ove žene i ovog njenog prijatelja. Ti si tu, ajde vodimo, imaš i restoran i klub, imaš vremena. Rekao, ja to neću. Međutim, njihovi advokati su rekli njima da ne mogu ni da imaju restoran i bar, pošto tu možda dođe neka prostitutkinja, možda se desi ovo, možda se desi ono, a oni s obzirom da su imali veliko ime i u sportu i u politici, bila bi sramota da se piše u novinama to. I oni su mene zamolili da preuzmem tu obavezu koja je koštala $30.000. To znači treba sam stavimo po $10.000 svaki. Ja nisam imao drugi choice, pošto su oni stavljali 3 miliona. Ja nisam imao onaj milion da stavim. Oni su stavljali 1/3 za mene u franchise, pošto sam ja imao franchise za Los Angeles i 100 km oko Los Angelesa. Morao sam da pristanem na to, dogovorio sam s ovima da kupim restoran. Rekao sam $1 dole i $10.000 godišnje na 3 godine, da mogu da se izvučem ako ne ide. Desilo se da posle godinu i pa dana, 2 postane najpopularniji restoran na svetu. Šta se tu desilo? Kako je to postalo? Pa imao se sreću da je ovaj Clarence Dan Martin imao šefa. On kad je ostavio Washington, imao je 2 kuvara u Washingtonu, kad je bio undersekretar. Jedan bio Italijan, jedan bio Kinez. On je doveo te kuvare u Bel Air. Bel Air je deo Beverly Hills, veoma poznat i bogat. I odlazili smo kod njega jednom nedeljno na ručak, na vikend. Jednom je bila kineska hrana, sljedeći put je bila hrana ovog Italijana. I kad se dešavalo ovo sa restoranom Italijan, koji je bio zarobljen 45. godine i doveden u Ameriku. On je bio Mussolinijev kuvar, je li tako? Pa on je bio Mussolini, a onda General Clarka. General Clark koji je komandovao oslobođenje Italije. On je njega zarobio i doveo ga u Ameriku. Zarobio, doveo njega kao robijaša, doveo ga kao kuvara, jel da? Kad je završio svoju karijeru, nasledila ga familija Martin, a onda kad sam ja bio tamo, on je već bio kraj, za penziju bio spreman da se vrati u Firenze. Iz Firenze on bio još. Interesantan čovjek, imao je 4 sestre koje su bile profesori i doktori, a on je izabrao da postane kuvar i bio je, familiji je bilo sramota da je on izabrao da bude kuvar, jedini muškarac u familiji. Međutim, kad je poslao Mussolinijev šef, on i kad Mussolini dođe u Firencu, nije on putovao s njim stan, on je kao kuvar za njega ono, onda je dobio to ime, onda naravno u Americi za General Clarka, za familiju Martin. I on mi je, kad me pitao, ja rekao, šta, kakav restoran, pošto je bio američki restoran, šta da otvorim? A on kaže, pa evo ti ovi dvojica, ili kineski, ili italijanski. Ja kažem, pa bolje da mi pomogne sa italijanskih. Tako da je Michele mene napravio prvi jelovnik i tako je postao italijanski restoran. I to je, učili ste, da kažem, godinu i po dana dok se nije desio jedan preokret. Pa u redu, došao je, bila jedna večera, to je isto dugačka priča, došao je, bilo je 6 njih koji su došli, popili su piće za barom i odlazili u bioskop. I onda ja sam rekao ovom šefu, u stvari nije, Michele je već otišao, Mate je bio tu. Pomoćnik. On je postao šef. Bio pomoćnik, sad je postao šef. Rekao, Mate, daj po jednu onu pečurku, malo, da stavi na bar, a Mate kaže, gazda, nemamo para, nemoj da baci samo pare. Rekao, ba daj mi. I Mate je to uradio, dao svakom po jednu pečurku. Oni su pitali njega, ne ovoga, barmena, jer imate vi hranu? Imamo, pokazali su mi jelovnik. Jeste otvoreni, kaže, posle 9 sati. Evo, otvorili smo do ponoći. Kaže, mi idemo u bioskop, pa kad se vratimo iz bioskopa, doćemo na večeru. Došli su na večeru njih 6 i potrošili preko $100, što su bile velike pare u to vreme, oko $140. Obično ljudi su trošili po $3 po osobi. Probali sve. I ja pitam, ko su te ljudi? Platili su mi kiriju, pola kirije, za 6 osoba. Pa ne znamo koja. Međutim, mjesec dana poslije toga izašao je članak u Los Angeles Timesu, ona nedeljna kolumba, i kaže, iznenađenje dana. Najbolji italijanski restoran u Kaliforniji je Dan Tana. Od tog dana do današnjeg dana mi serviramo preko 200 večera, a odbijemo 250 večera. To je 48 godina. Koliko se red čeka? Koliko se čeka za rezervaciju? Sve rezervacije. Rezervacija, a neki bi moraš da zoveš za rezervaciju 2-3 dana ranije, ali imamo mi jednu klijentelu koja je tamo 3-4 puta nedeljno. Ali klijentela je sportska, Lakers, Rams, bokseri, glumci, advokati, sirotinja. Mi smo jedna kao privatni klub, a nema članarine. Mnogo glumaca dolazio tu kad nisu bili niko i ništa. Naprimjer, Al Pacino je tu čekao, to je zanimljiva priča za Kaput. To je fantastična priča. To će on sad da snimi. Snimaju sad dokumentarni film o meni i on će to da snimi. Šta je bilo, možete to da nam opišete s Al Pacinom? Pa, to je njegova priča, što mi on ispričao. Kada došao je sa, završio akademiju tu u New Yorku, školu, i došao je u Hollywood, da vide Hollywood. One su mislili da mogu da uđu u svaki studio. Međutim, pokušali su, ne možda uđe se u studio. Teže, lakše preći američku granicu nego ući u studio. I neko je rekao, kaže, pa šta, hoćemo da upoznamo nekog. Nemamo agente, nemamo, ćemo da vidimo. Završili smo školu. A ovaj kaže, pa ako ćeš da upoznaš, kaže, idi u Dan Tana. Tamo su svi predsjednici, podpredsjednici na večerom. I oni su došli u tom priču. Došli smo, kaže, u restoran. Šef sale, kaže, imate rezervaciju? Mi kažemo, nemamo, hoćemo da večeramo. Kaže, izvinite, 2 sata je čekanja. Ne možemo, čekamo 2 sata, gladni smo. A on kaže, a slušajte, možda bar je bio pun, kaže, sačekajte ako se neko digne sa bara, možda sednete tu i na baru možda večerate. Ako se oslobode 2 stolice, imamo 16 stolice oko bara. I oni su stajali tamo, poručili 2 martinija i stajali pored, nisu imali mjesto. Međutim, prišla jedna dama sa dijamantima oko vrata i dala jednu cedulju Al Pacinu. Ja Pacino gledao tu cedulju i kaže on svom prijatelju, šta je ovo? Kaže, daj da mi. Ukaže, ja mislim to je to za Kaput. Kaput iz garderobe. Kaže, šta da radiš? Kaže, pa daj onom bazboju, kelneru, ko radi on. I prišao je pomoćnik kelnera, on mu dao to i žena je čekala tu. Bazboj je donio to, dao je Kaput, ovo ono, i žena dala Al Pacinu $10. Al Pacino drži $10, a ovaj njegov vidi, kaže, šta da radim sad? Kaže, pa plati za 2 martina. Kaže, je tako. Evo, kaže, imamo budućnost u Hollywoodu. To su prve pare koje je zaradio. Prve pare smo već zaradili $10. Kroz restoran vaš nema ko nije prošao od Hollywooda, političara, glumaca, sportista. Pa i ubica, i lopova, imali smo svašta i svačega. Ste izgradili odnose sa tim ljudima? S kim ste najbolje odnose izgradili? Ja sam, da bih kažem, poslije futbala postao sam ljubimac golfa. I igrao sam golf, do današnjeg dana ga igram. To je jedan sport koji možda igraš kao i glum dok si živ. I tu sam ja najviše ljudi upoznao. I preko golfa i preko mojih mušterija. Imao sam čast da osvojim prvenstvo na jednom turniru NBC u San Diego 1973. godine sa Bill Kaspirom, profesionalac i amater. To je jedan dan turnir. Uzeli smo prvo mesto, bilo je 50 ekipa. Oni dobili $50.000, ja sam dobio neke trofeje. Tako da i tu sam imao sreće. I kroz taj sport, moj cijel život bio sport, malo politike. Najmanje sam se bavio politikom. Je to politikom u Americi, ili tako? Samo politikom u Americi, nikad se nisam bavio politikom nigdje na svetu. To je bila kampanja za Kennedy, ili tako? Jeste, a to je bilo 60. godina. 60 pre nego što je to predsjednik. Šta ste radili tada? Pa išao sam, upoznao sam Kennedyja, Bobby Kennedyja, i zeta Peter Lawforda, koji je bio glumac, koji je dolazio da me gleda da igram futbol. Tako sam i upoznao njih. I onda su oni on je već bio nominovan za predsjednika, a onda je bilo ono, znate, od avgusta, septembra, sad borba za glasanje, jel da? Onda su oni čuli da sam ja Jugosloven, da sam Srbin, angažovali su da idem od San Francisco do San Diego vikendom, da idem u srpske crkve i da kažem nešto o Kennedyju, što su mi oni napisali. Ja sam išao u te crkve, kad god sam vikao na mene, kaki katolik, nikad na njega nećemo glasati. Ja sam posle mjesec dana dao report rekao, imat ćete problem sa Srbima, neće da glasuje za katolika. I bila je istina, znaš šta, nisu naši te da glasuju, ali pobedio. Mogu da kažem da žao mi je što on nastradio, ja mislim da bi Amerika danas bila potpuno druga Amerika da je Kennedy ostao predsjednik. Ali ja mislim da Amerike je bio strah da ako on ostane, on će biti 8 godina, a posle toga biće njegov brat, a posle toga biće njegov sin. Ja mislim da niko njega nije... Rusija nema nikakve veze s tim. Niko njega iz Rusije nije likvidirao, on je likvidiran od Amerikanaca. Nažalost. To priča, baš to što ste spomenuli tada iz te perspektive nije bilo moguće, to jest nije bilo popularno da on bude katolik, žena, ono što ste pričali sa Karlom Aldenom. Pa ja kad sam došao u Ameriku prvi 5-6 meseci, bio sam na jednom ručku i Edward J. Robinson, glumac jedan koji je bio rumunskog porekla, ali veliki desničar. I ovi su rekli, evo ovaj je došao, dečko iz Jugoslavije, Karl Alden, a on kaže, kaži njemu da je došao u najbolju zemlju na svetu. Zašto? A pita ga kao zašto? A on kaže, radi toga što nikad Amerika neće imati katolika predsjednika, crnca predsjednika i ženu predsjednicu. Nikad. Međutim, pre smrti Karla, ja sam to potpuno zaboravio, jedno par godina pre smrti, Obama je postao predsjednik. I mene kaže, kao, podsjetio me, inače ja sam zaboravio to. Kaže, Dan, sjećaš se šta je Edward J. Robinson rekao? Kaže, imali smo dvoje, sad kandidovat će se Kennedyva, ovoga Clintonova žena, kad imat ćemo mi ženu, kaže, ne mogu da čekati da odem gore da im kažem da su te folirali. Jeste imali tamo kontakta sa našom imigracijom? Veoma malo. Ja se politikom nisam bavio. I nije bila naša migracija tamo jaka, mislim srpska. A tamo bio Pop Đujić? Jes, bili sam, to je bilo ništa, Amina, u crkvi, naravno, u crkvama našim. Jedina slika koja je bila slika Draže Mihajlovića. Nije bila nikad slika kralja ili te stvari. Draža Mihajlovića radi toga što su Amerikanci bili zahvalni, što su nešto naši uradili ovdje, spašavanje nekih pilota, to je ostalo tamo kao ponos Srba koji su živjeli u tim naseljima i tim crkvama. Nismo imali nikakvu ozbiljnu politiku, mada su Hrvati imali veoma jaku politiku. Kod mene je 80. godina došla par Jugoslovena koje su tražile da otpustim 2-3 moja radnika koji su bili Hrvati. Većina je bilo Jugoslovena, Italijana, kod mene Meksikanaca. Imao sam 36 radnika. I rekli su mi zašto da ju otpustim. Kaže, radi toga što oni pomažu, daju pare crkvi, a crkva daje pare u te ustaškoj nekoj organizaciji. Ja ne mogu da otpustim čovjeka po zakonu u Americi radi toga što on daje pare nekom drugom. A ta organizacija nije proglašena kao teroristička organizacija u Americi. Tako da ja sam to ignorisao i nisam htio da je otpustim, ali mogu da kažem jednu stvar. Jednog dana, to je bio kad je Reagan bio predsjednik, a došao je kod mene ovaj moj barmen koji je bio ponosan Hrvat. I kaže meni, gazda, kaže, hoću samo da znaš na stalu 14. Muž i žena i dva sina. Hoću samo da znaš da je to Artuković. A znaš ko je bio Artuković? To znači Hrvat mi je rekao. A u našem jelovniku piše da imamo pravo da ne poslužimo nekoga ako mislimo da nije dobro došao u taj restoran. To piše na jelovniku. Rekao, šta da radim? Kaže, pa ako hoćeš, kaže, ja ću da mu odem i da mu kažem da je vlasnik ovog restorana Srbin i da on ne želi da ima tebe u restoranu, otišao je kod njega i rekao i ovi su izašli. Nisu ostali, a su dolazili njegovi sinovi kasnije. Mama je jedna ta recenzija, jedna kolumna napunila tada restoran, međutim 50 godina kasnije restoran i dalje funkcioniše, prepuni. Kako ste to uspjeli da održite? To je zahvaljujući mojim radnicima. Ja sam uvek bio zahvalan svojim radnicima I delio sam, uvek sam imao premije za svoje radnike, bilo to u filmu, bilo to u fudbalu, bilo to u gostiteljstvu. Ako ne deliš ono što zaradiš, ako uzmeš sve za sebe, ja sam mogao da uzmem milione više para za sebe, a ja sam uzeo onoliko koliko mi je bilo dosta, a više sam želeo da dam mojim radnicima nego državi. Pošto da sam uzeo više para, ja bi morao da dam više porez u državi, a dao sam mojim radnicima, a oni su davali manju porezu, pošto su zarađivali manje. U životu ne treba, nikad nisam sanjao da budem milijarder, sanjao sam da budem milioner. Kad sam postao milioner, nije me interesovalo da postanem milijarder, da sam teo mogao sam. Ali sam živio bolje nego jedan milijarder. Radi toga što nisam želeo da postanem milijarder. A da sam želeo da postanem milijarder, možda bi izgubio sve. To je Amerika. Ja imam pošterije, imam prijatelje koji su bili multimilioneri. Oni mene danas duguju 50.000, 20.000, 30.000, koje možda nikad mi neće vratiti. A to je Amerika, to je taj kapitalizam, to je taj sistem gdje možeš preko noći da postaneš. Ne preko noći, ali za nekoliko godina veoma jak, ali isto za 24 sata. Nisam ja sve uspio u životu. Ja kad sam prve pare zaradio u klubu Peppermint West, mene nagovorio jedan da uložim na marketu, na berzi. Ja sam uložio pola te zarade na berzi i rekao mi je samo od ovoga moći ćeš da živiš dok si živ. Posle godinu dana sve je bilo izgubljeno na berzi. I od tog dana u berzu nisam uložio ni $1. A dok sam bio u restoranu, svaki dan je dolazilo jedna, dve osobe da mi kaže šta treba da kupim na berzi. I to je isto ono kao što se ljudi kockaju. U Americi je velika kocka na berzi. Mene su moje mušterije pitale šta ti je neko rekao, šta ti je neko rekao. Ja mogu da vam kažem šta sam rekao. Neki su zaradili, neki su izgubili, ali ja im nisam savjetovao. Ja sam samo, ali nisam nikad kupio ni jednu akciju poslije toga. Imali ste dojavu jednom za trke konja, to je zanimljiva priča. Sasvim slučajno. Imao sam puno. Kad ste dobili ceduljicu u restoranu. A ne, to je bilo 1889. Ja sam već bio imućan u to vreme. Ali većina radnika u gostiteljstvu u Americi zarađuje velike pare na bakšiš. Oni pola para odnesu kući, a pola upotrebe da bi zaradili još više. Neki se kockaju, neki jure ženske, neki piju, znate, razne stvari. Ali sam imao nekoliko radnika koji svaki dan idu na konjske trke. U stvari, od utornika do nedelje. Ponedjeljkom i utornikom nisu trke. Ja sam otišao par puta na te trke s njima. Imao sam, Jerry Boss, koji je vlasnik Lakersa, njegov sin je imao konje, pa smo išli na trke skupa. Čak i jedan moj mušterija, jednom konju je dao ime Dan Tana, otišao sam na trke, on je platio 150.000 za to konja, kao bio je veliki, veoma potencijal, pobedio prvu trku, posle toga slomio nogu i više nije trčao, nažalost. Tako da imam konja koji se zvao Dan Tana. A ovo što ti pričaš, ja sam otišao, dugačka je priča, a idemo, kaže Martin Luther King. Proglasio Martin Luther Kinga za nacionalni praznik 13. 14. januara. I ovi su organizovali trku u ponedjeljak. Bio je ponedjeljak, a to je bio naša Nova godina. Pošto tamo 13. ovdje 14. I ovi kaže, idemo, kaže, na trke ovi moji dvojica. Dana, kaže, ovog puta, prvi put ima 9 trka. I ako pobedite 9 trka, za $2, $1.000.000 garancije. Ja kažem ovim mojima, pa idete na trke, ne možete jednog da pobediš, kako ćeš 9 da pobediš? Pa gazda, nikad ne znaš, sreća. I otišli na trke. Ja sam zamolio sekretaricu da ode u banku, da mi uzme neke pare. Kaže, banka je zatvorena, pošto je praznik. Ponedjeljak ovoga Martin Luther King. Skupili smo $1.200. Ja sam otišao sa $1.200, pošto skladim se $100 na svaku trku, a ovi moji su naravno otišli sa $100. Dao sam njima $200 da naprave kombinaciju. Oni su stavili po $10, a ja $200 da naprave kombinaciju za ti 9 trka. I dok su oni trčali tamo na prozor, ja sam otišao u klub da uzmem astal, da ručamo. Međutim, upoznali su me sa 3 čoveka tamo koje su stajala. Jedan imao šešir, kaže, ovo je Jimmy Šešir, a ova druga dvojica, ja ne znam ko su. I ovi kaže me, slušaj, ili imaš $900? Ja imam 1200. Ne, dao sam 200. Imam 1100. 1200. Slušaj, imam 1000. Kaže, slušaj, mi smo profesionalci. Mi imamo, kaže, ovaj tiket, ali da bi bili sigurni, ima 10 konja, oni su stavili 5 konja, pa 2 konja, pa 5, pa 4, pa on. Kaže, ima ovaj tiket koji košta 3800. 3600. 3600, ali ovaj četvrti nije došao. Sad imamo samo 2700. Fali nam 900 da bi kupili ovaj tiket. Jel imaš 900? Ja im dam $900. I odu nestanu. 62.000 gledalaca bilo na trkama. Vrate se ovi moji, ja ispričam što sam tebe ispričao. Šta si ti uradio? Pa zašto si im dao $900? Pa rekao, pitali su me. Pa to su lopovi, bre, oni imaju 10 etiketa. Doneće ti tiket koji uopšte, ti pojma nema šta si uradio. Pa zašto ste upoznali s njima? Pa nismo ti rekli da im daš $900. Anyway, prođe prva trka, druga trka, treća trka, ja sam ostao bez para. Četvrta trka, ja rekao, ajde idemo kući. Ovo je jedan od mojih radnika, kaže, imam ja kredit kartu, može u mašini da uzme $300. Rekao, ajde, uzmi $300, da izgubim još $300, izgubim $300. Međutim, ovaj sa šeširom udari me u rame. Kaže, gospodine Tana, da nismo uzeli vaši $900, mi bi već ispali u prvoj, drugoj i trećoj trci, pošto su trebali da izbrišu neke konje. Ti si dete sreće. Moji partneri kažu, daj njemu taj tiket da drži u džepu, to nam je možda jedina šansa. Ja sam držao taj tiket u džepu i mi smo dobili $1.250.000. Ja sam za $900 u roku 4 sata dobio $250.000. To je rekord svetski u Americi do današnjeg dana. A ništa nisam uradio, samo sam dao $900. Obacili ste u džep, kako ne? Jasno. Imali ste mnogo ponuda da napravite franšize, da otvorite restorane širom sveta, međutim to niste uradili. Mene su nudili da otvorim restorane i u Londonu i u Tokiju, ali znao sam i bio sam svesan da ovo što imam u Hollywoodu i klijentelu koje imam u Hollywoodu neću imati ni u jednom tom gradu. Ne možeš da kopiraš nešto. Ovo je bilo originalno i mušterije kod mene, sportisti, kao što sam rekao, glumci, mafijaši, prostitutkinje, sve što je prošlo kroz taj restoran, ali kad su u tom restoranu, svi su se slagali, niko se nije tukao, tako da mi smo jedan privatan klub bez članske karte, ali ne možeš da uđeš, je malo mesto, mi imamo samo 80 mjesta za sedenje, i 16 stolica za barom. Ali radimo od 5 do 2 bez... E sad, moje mušterije, kad bi moje prve mušterije, one između 5 i 7, vidjeli one mušterije između 11 i 2, niti bi ovi došli, Hvala Bogu da se ne vide. Ja sam imao situaciju da je Lou Wasserman, koji je bio vlasnik Universal Studija, zove njegova sekretarica jednog dana i kaže, Mr. Wasserman je bio u restoranu 5. maja, ali bio jednom. Dobio je 3 računa. Pošto mi smo isto ovi potpišu pa im pošalješ račun jednomesečno. Ja kažem, ajde izvadi tu kovertu gde su ti, možda moraš da čuvaš te čekove. Ja vidim, jeste, on je bio između 6 i 8, a njegova čerka je bila između 9 i 11, a unuk je bio između 11 i 2. Tako da su bili svi troje tu. I svi na račun koji će... Je, svi na račun Universal Studio. Tu su bili, tu sve dok ste raznih tu i dešavanje u Hollywoodu, ali dosta stvari se tu je lomilo kad su ratovali filmski studiji. O, to je bilo, ne, ja kad sam došao u Hollywood, onda je bio je kraj tih ratova, pošto ti prvi pet studija, svi su bili Jevreji. I svi su znali, a oni su bili, veća je mržnja bila između njih i veća boržba između ti pet. Kak je Zvezda, Partizan i ovo drugo, to je ništa prema kako su oni borili, ko će da nađe bolje glumca, glumicu, ko će koga da potpiše. Međutim, posle Kennedyjeve, kad je Kennedy postao predsjednik, on je zabranio, država je zabranila te 7 godina ugovore, pošto su se mnogi bunili, pošto su se eksploatisali. On potpiše na ugovor za $150 nedeljno, a na tebe zarađuje milione, postaneš zvezda. Ali on je stvorio tu zvezdu. Studije su onda stvarale zvezde. Danas nema zvezde. Danas zvezda je nedelju dana, mjesec dana, 3 mjeseca i nestane. On je ono što je bio posljednji film. Ali oni su onda stvarali filmove, pisali za... Svako studio je bio kao banka, država zaokružena, takmičenje je bilo veliko, promenilo se, ali to je demokratija, sloboda. I svi iz tih studija su dolazili kod vas? Nema koji studija nije dolazio, predsjednici, podpredsjednici. Pa i ti si spomenuo telefon, zašto nemam telefon? Pa oni su posle posjete Kruščeva ovome Kennedyju. Da. Oni su izmislili neki crveni telefon. Kao Kennedy imao crveni telefon i Kruščev imali crveni radi Kube. Onda su neki restorani, poznati restorani u Hollywoodu, kad mušterije neko zove glumce i te VIP ljude, stavili žice oko stala i onda kad nekog zove, oni donesu onaj telefon i uključe ga. A ja sam imao mali restoran i ovi su insistirali da ja to uradim. Međutim, ja kažem, ja ne mogu, oni imaju 40 stala, ja imam 20 stolova. Ja to ne mogu, ja sam odbio. I mene potpredsjednik Universal jedno večer napadne i kaže, slušaj, ako ne staviš taj telefon, crveni telefon, Hollywood će da te sabotira. Ja kažem, slušaj, ja to neću nikad da stavim, pošto ja nemam 4 stala. A on kaže meni, malo je bio pijan, kaže, ja ću da kupim ovaj restoran i da ga upalim. Ja sam se malo nervirao, ono srpsko malo se pojavilo u meni i ja kažem, slušaj, ti možeš da upališ ovaj restoran, a ti nikad ne možeš da ga kupiš, ti nemaš te pare. A on kaže mene, ono, i naš, idi na engleskom. A ja njemu kažem, idi ti. Rekao, odem kod šefa sale i kažem, slušaj. On kaže, svima ću reći u Hollywoodu, šta ti, da ti nećeš ovo, ono, i svi ćemo te sabotirati. Ja ovdje kažem šefu sale, nemoj više da ih serviraš. Oni su imali predjelo i piće, nema računa, nema glavnog jela i više nisu dobro došli u ovaj restoran. Hollywood je veoma mali. Do ujutru, ceo Hollywood je znao da sam ja istero, nisam istero, rekao sam neću da ga služim, radi telefona. I to je trajalo. Međutim, moj najbolji prijatelj, Mate, jedan od najvećih producenata, moj bliži nego brat meni, koji uvek kupi nešto prvo. Ako izađe kamera prva, on kupi prvo. Ako izađe automobil prvi. On je prvi bio na listi kad je izašao Tesla kola. Od 101 kola on je bio broj 3. I kad izađe neka kamera, jednog dana uđe Mesu telefon, on je gore na nebu, kad mu pomogao. I drži nešto ovoliko, kao flaš. Rekao, šta ti je to? Kaže, mobilni telefon. Koliki mobilni telefon? Kaže, pa to su, to je bilo 70. Kaže, Dan, ne treba nam više crveni telefon. Sad ćemo svi da imamo telefone za stalom. Ja kažem, to je nešto, šta je to? Kaže, pa evo, kaže, ja idem u moj auto, a ti me zovi sa tvog telefona, da mi broj 1, 2, 3. Ja okrenem 1, 2, 3 i kažem, Mate Newfield. I zaista ovo radi. On se vrati i kaže, eto, to je mobilni telefon. Rekao, Mate, dok sam živ, ja to čudo neću imati i nikada ga nisam kupio. A mogu da ti kažem da sam dobio preko 50 telefona od mojih prijatelja i drugara, i sporta, i filma za moj rođendan. Sve sam dao mojim radnicima. Tako da, i do dan danas niste imali mobilni telefon? Ne, žena mi je uzela mobilni, morao sam da uzmem mobilni telefon da bi išao na svjetsko prvenstvo u Katar. I ja kažem, neću. I uzela ga, jedno ga sedi kući. Ja ga nisam upotrebljavao ni jednom. Nosio sam ga u Katar, nisam ga upotrebljavao, a nije mi trebao. Pošto sam već imao sve dozvole. Jedno ga sedi kući, ali moram da plaćam u 2 godine. Tako, a rekao sam ženi, kad me sahranite, stavi jedan za svaki slučaj. Ja sam mislio da nemate mobilni telefon zbog tih, da kažem, redova i pritisaka koliko su vas ljudi zvali za rezervacije, pa da vam se smučilo. Ja danas ne bi bio živ da sam imao mobilni telefon. I pored toga, u redu, ja sam imao sekretaricu u Londonu, sekretaricu u Los Angelesu, moju ženu uvek. Oni dobiju poruke za mene. Ja sam bio u našem fudbalu s reprezentacijom od 88. No, 90. 88. godine. Od kako je, kad je bio Švaba, osim trener, pa sve do sad sa Piksijem. Mi putujemo svuda po svetu, ovi imaju mobilne telefone. Ja kažem mojoj sekretarici, ja sam u Tokiju, ja sam u Južnoj Americi, ja sam ovde, evo ti telefon sekretara. Ja spavam mirno ujutru, Bata Bulatović ili Pera Pešić i ovi koji su gledali. Ja kažem, zvala tvoja sekretarica, onda ova druga zlozna, javio se. Ja spavam mirno. Znači, to je recept. Ja. Par puta mi je falio. Jednom sam išao na ručak kod Zubin Mehte i izgubio se vozio sam i nisam mogao da nađem u brdima Belera. I šta ću da radim? Među vidim jednog tamo Meksikanca, Baštovana. Dakle, njemu, slušaj, izvini molim te, jel imaš mobilni? Kaže, imam. Okreni mi, rekao, ovaj broj. Da vidim, izgubio sam. To je desilo. A drugi put išao sam na ručak, neki sastanak kod Larry Kinga. Ja on promenio adresu u Beverly Hillsu, mjesto ova ulica, preselio se 3 ulice dalje, ja dođem tamo, neki ljudi kaže, pa ne živi on ovdje već 2-3 godine. Ja kažem, molim vas, ili imate mobilni, ajde, zovite ga, kažete gdje živi. Eto, to 2 puta u životu. Schwarzenegger nije zaboravio sok koji je pio kod vas, ni jaja. Nije. To je zanimljiva priča kad je došao prvi put u Hollywood. Pa to sam, nismo pričali. Pa u redu, Schwarzenegger došao, samo što je došao u Hollywoodu, došao je tamo, pored nas bila jedna radnja koja je prodavala ove specijalne za tegove, za mišiće, i poručio neke mašine, a navratio je, onda smo bili otvoreni za ručak. To je bilo 55. 56. Tek smo počeli biznis. Niko nije znao nam. Ušao je u bar, poručio oranđes od sveže pomoranče. Barman je napravio i naplatio 50 centi za taj oranđus. Posle 2-3 dana vratio se i kaže, onaj oranđus je najbolji što ikad pio, napravi mi još jedan, a stavi 2 jajeta, živa jajeta i pomrdaj to. On je to uradio i sad on kaže, koliko košta? A Majko je rekao, sačekaj, otišao, pitao šefa kuhinje, koliko da naplati za 2 jajeta. On kaže, pa naplati mu 25 centi, rekao je njemu 75 centi. On kaže, kako 75 centi? Pre 3 dana bilo 50 centi. Kaže, pa imao si 2 jajeta. Kaže, okej, ostavio dolar, izašao i kaže, to nije fair, bio je kao ljut. I dalje on glumio ili nije glumio. I nismo ga vidjeli. Kasnije je postao mušterija i pričao to. Međutim, kada je postao guverner Kalifornije, jedno večer bio na večer sa društvom i došao je kod barmena i kaže, Majka, a svi znali Majka, kaže, seća se pre, kad sam ja došao u Ameriku, pa kaže, ja seća se. Pa onaj oranđus sa 2 jajeta 75 centi. Majka kaže, seća se. Kaže, vidiš, ti si još uvijek barmen. Kaže, ja sam guverner Kalifornije. A posle toga je on otvorio restoran Švarcis i mene zamolio par godina posle toga. To je bilo pregovor. kada je bio mušter, ja sam išao da presečem, pošto sam postao kao tamo restaurater godine, Kalifornije, ono, išao sam da presečem vrpcu, bio je austrijski restoran, večerali smo, bila vinešnicla sa krompir, salatom i neke stvari, bilo sve, kaže, šta misliš, Den, kako će ovo da prođe? Rekao, slušaj, proći ćeš isto kao što ja prošao sam, otvorio srpski restoran, otvorio se austrijski restoran, godinu dana ti dam nećeš, posle godinu dana zatvorio ga. Ja. Nije se proslavio. Nije se proslavio, ja. I sad, bili ste vlasniki fudbalskog kluba u Engleskoj, kako je do toga došlo, zaljubljenik u fudbal, sasvim slučajno ste dobili tu ponudu za... Pa to je dugačka priča, ali dugačka priča. Pa imamo vremena. Ok. U redu, upoznao sam, mi smo igrali fudbal vikendom u High Parku. I tu je bio i Bobby Moore, i Frank Blunstone, i Jimmy Hill, i mnogi bivši igrači klubova u Londonu. I svake nedelje smo igrali u High Parku, oko 10 do 12 fudbala, onda išli u pub na Fulham Roadu, obukli se u trenerke, ono, i onda išli kući, okupali se i radili ono što sa familijom. I tu sam upoznao Frank Blunstona, koji me odveo, ja sam odlazio na Chelsea, Arsenal, utakmice, a on kaže, molim te, morate odvedem ovaj klub, Brentford, kome treba spas. On me odveo taj klub, Brentford, preko navijača, postao sam direktor, akcionar kluba, i predsjednik kluba, bio sam predsjednik 10 godina, ko vlasnik 20 godina. Spasili smo klub od bankrotstva. Mnogo smo uradili za taj klub i hvala Bogu, a nikad neću zaboraviti, obećao sam navijačima, vratit ćemo se u prvu, onda je bila prva divizija, nije bila Premijer liga. Možda ne ja kao predsjednik, ali borit ćemo se da se vratimo. Nadam se pre nego što ja umrem da ćemo se vratiti. Pre 3 godine, 4 vratili smo se u Premijer ligu i već smo tamo 3 godine. I mogu da kažem, ponosan sam, klub se vodi na način na koji sam ja, kao jedna mala familija, klub familije, klub komšiluka, što je zapadni deo Londona, Brentford, Ealing, taj deo. Ponosan sam na novog vlasnika koji je zaista uložio velike pare i vratio klub. I mi smo bili jedini klub prošle godine koji je tuko Manchester City 2 utakmice. I u Manchesteru 2-1 i u Londonu 2-1. To znači prvak Evrope, prvak Engleske, engleski kup, od jedine koga se izgubili samo utakmica, to je Brentforda. Uspeli ste u Engleskoj da podignete klub do prve lige, do Premijer lige, a u Srbiji, jel ima nade da se podigne klub na taj način? Probali ste ovdje sa Zvezdom? Nema, radi toga ti moraš da imaš jedan sistem. Ne možeš da mešaš babe i žabe. Ili imaš profesionalnu ligu, ili imaš amatersku ligu. Ne možeš ti da imaš klubove ovdje gdje država daje velike pare jednom klubu ili drugom klubu, što mi radimo ovdje, a ne daje ovim drugima. Nije fair. Nije fair. Svaki klub mora da izdržava sebe. Dok se ne vratimo da svi klubovi budu profesionalni, mi nemamo budućnosti ovdje. I svaki klub mora da bude akcionarsko društvo, da ljudi ulažu pare, svoje pare, a ne državne pare. I dok ne dođemo do tog sistema, mi ćemo ići dole, dole i dole. Pa neka, ako će navijači Zvezde, Delije, da budu vlasnici Zvezde, pa neka ulože. Neka kupe akcije, jel da? A ti moraš da imaš, ne možeš ti da imaš, to isto kad mama i tata daju detetu pare da bi ga zadovoljili, a dete ovdje kupuje drogu, alkohol, kocka se sa tim parama s kojim nije zaradio. Ti moraš da radiš sa svojim parama. Ja sam uvijek radio sa svojim parama. Imao sam rizik. Naravno imaš rizik da izgubiš, da dobiješ. Na sreću više sam dobio nego što sam izgubio. A mogu sam isto da prođem da izgubim sve. Neko me, hvala Bogu, čuvao dosku. Tako da ne, ja mislim da je teška situacija. Ja mislim da će nam biti još teže. Jel može gore od ovoga i teže? Pa da vam kažem sad, ne možemo mi da imamo ligu od 16 klubova sa 7 miliona stanovnika. Engleska ima 80 miliona stanovnika, ali prva liga ima 20 klubova. Jest, London ima 12. Mi imamo 12 klubova u prve 4 lige iz Londona. Ali svaki ima svoju publiku. Brentford navijači navijaju za Brentforda. Gore imaš između Arsenala i Tottenhama. To su sve iste ljudi, ali vatreni navijači za jedan klub i za drugi klub. Ali cela Engleska navija za Englesku. E to smo mi izgubili. Gde je to samo sloga Srbina spašava? Mi mora da se ujedinimo, da svi navijamo za Srbiju, za reprezentaciju, pa onda da navijemo za klubove. A ne da navijaš za klubove, da je klub važniji nego reprezentacija. Ne može. U Engleskoj je navijači Arsenala i navijači svi, za njih je Engleska broj 1. Nema veze da li igra iko iz Tottenhama, da li igra neko iz ovog kluba, da li ima ovog kluba. A kod nas je važna ta klubska karijera? Pa mi to gajimo i godinama. I dok se to ne... Mora da se promeni. A mi pogledaj sad, odigrali smo koliko? Preko 20 utakmica. Naši 5 kluba je odigrao preko 20 utakmica u Ligi Evrope, Champions League. Jedna pobjeda i 2 nerešena rezultata. Od preko 20 utakmica. Pa treba da otvoriš oči. Ne možemo mi da imamo ligu od 16 klubova. A Škotska je veća nego mi. Pa ima samo 8 klubova ili šta ja znam u ligi. Mi maksimalno, ova liga 10 klubova, maksimalno 12. To prvo. Jedna druga stvar, mora da ulažu. Ne treba da budu privatne pare. Neka bude Telekom vlasnik Zvezde ili neko drugi, jel da? Ali ne može ovaj sistem da koji radi, to je samo bacanje para. Vi ste tu probali godinu dana, ste bili, nasledili Toplicu. Pa u redu, ja sam bio godinu dana tamo i vidio sam šta se dešava. Mi smo godinu dana nismo zadužili Zvezdu ni $1. A sam ja pozajmio oko $1 milion, a Jugović je pozajmio oko 400.000 Toplica. Svi su pozajmili pare u upravnom odboru da Zvezda ne bi... I mi smo posle godinu dana napustili, ali nismo zadužili Zvezdu ni za $1. A pare koje smo pozajmili Zvezde bile su bez kamate, bez da ćemo ikada tužimo Zvezdu. Ako Zvezda ikad ima ta pare da nam vrati, to znači mi smo na neki način i polupoklonili te pare. Onda je interes bio 10% na te pare, kad smo mi davali te pare. To znači, ja sam dao blizu milion, taj milion bi danas vredio 5 miliona, šta ja znam. Ali nismo zadužili Zvezdu, ni $1. E onda je došao sistem gde su zadužili Zvezdu 10, 20, 30, više. Pa sad ne znam, čujem da su figure, ne znam šta je, ali čujem da su figure velike. Privatizacija. I da se to vodi kao biznis, a ne kao... Pa mora, pošto, slušaj, nema besplatnih karata u Americi i u Engleskoj. Ja kad sam bio kovlasnik i predstavnik, ja sam imao 4 karte. Za mene, ženu i dve čerke u VIP loži. Svaku kartu koga sam pozvao, ja sam volao da kupim kartu za gosta. Kao vlasnik. Pošto tamo ima zakon, svaka karta mora da se plati poreza. Nema besplatnih karata. Mi smo imali situaciju, sam bio, to sam da kažem, sam jedini u istoriji koji nije British, bio sam 6 godina u izvršnom komitetu Engleskog fudbalskog saveza sa jugoslovenskim pasošom i sa američkim pasošom, što je protiv zakona tamo. Ali su mi izabrali londonski klubovi, 27 londonskih klubova, profesionalni i poluprofesionalni, bio sam njihov predstavnik 6 godina. U to vreme ja sam zakazao par utakmica Jugoslavija sa posle sankcija, ono 96. Ja 94. u stvari. Skinuli su sankcije nama posle svjetskog prvenstva u Americi za fudbal. Zakazao sam par utakmica Jugoslavija protiv Engleske. Jednu je otkazao Major, a jednu je otkazao Blair. Bez sve, bile su karte u prodaj. Radi toga što su jedan i drugi bili protiv Miloševića. I na kraju smo odigrali u treću utakmicu kasnije. Sam razgovarao sa Blairom kao što razgovaram s tobom. On kaže, dok je Milošević na vlasti, Engleska neće igrati protiv Jugoslavije. A imali smo sva prava od FIFA i UEFA. Imali smo puno problema. Ali na kraju smo odigrali utakmicu, izgubili smo 2-0. Kao Jugoslavija, pre 90. Čovjek ste sa velikim svetskim kontaktima, mnogo jakim. Su vam tražili ljudi ovdje ili saveza ili iz klubova da pomognete s tim kontaktima, da se nešto pomogne ili to nije zanimalo? Ne, ne, mene su doveli ovdje. Bile su molili da dođem 88. Ja sam 88. aktivan bio. Išao sam na svetsko prvenstvo kao član izvršnog tog društva. Od 90. pa 92. sam trebao da idem na prvenstvo Evrope, ono što su otkazali u Švedskoj. Ja sam bio 8 godina u UEFA marketingu i tu sam doneo puno para UEFA. Ispašće da se ja hvalim, ali ja pomogao sam, najviše sam riskirao pošto sam pomogao našem fudbalu za vreme Miloševića i pretili su mi sa sankcijama u Americi, ali ja nisam zarađivao ništa, ja sam to radio dobrovoljno i trošio svoje pare. Ja ni jednog dinara nisam zaradio. Donosio sam kufere lekova za vreme sankcija ovde. Perica i ja smo poklonili 1000 lopti Fudbalskom savezu Srbije i Crne Gore da bi se igrao fudbal Jugoslavija, kasnije Srbije i Crne Gore. Radio sam stvari i pomagao koliko sam mogao. Branio sam sve naše i reprezentaciju i igrače u FIFA i u UEFA-i kad su imali probleme, pošto sam imao kontakte. Bio sam najbliži prijatelj sa Lenard Johanssonom, to je jedan najdivniji čovjek, sa Bert Milićipom, koji je bio predsjednik Englesko saveza, sa Egidiusom Brownom, koji je bio predsjednik Zapadno-Nemačkog saveza, kasnije Zapadne Nemačke, a mi Nemačke. Imali smo puno prijatelja. Šenez iz Turske, isto bio naš veliki prijatelj. Imali smo veliki respekt. Mogu da kažem da je Miljanić imao jedan strašan respekt u fudbalu i zahvaljujući Miljaniću i našim igračima koje smo imali u to vreme, imao sam veliki respekt od fudbalskih ljudi u svetu što sam bio član i Engleske. Bio sam sa engleskom reprezentacijom na svjetskom prvenstvu, bio sam sa američkom reprezentacijom na svjetskom prvenstvu. Mislim u timu. Bio sam sa Jugoslavijom, bio sam sa Srbijom, Crnom Gorom, bio sam i sa Srbijom. Tako. Bio sam predsjednik 3 kluba, Torosa u Los Angelesu i Golden i Zlatni Orlova, Brentforda u Londonu, Crvene zvezde ovde. Čast mi je što sam bio, što su mi dali tu priliku. Od svih ovih biznisa o kojima smo pričali, koje smo nabrali, na kojima ste napravili najviše para? Na biznisu u kojem uopšte nisam, zaradio sam najviše para. Kupio sam jednu kuću u Londonu za $1 milion. To je bilo 75. koju sam prodao za 8 miliona. Kupio sam kuću u Londonu koju sad imam 82. godine za 150.000, nude mi 3,5 miliona danas. Sazidao sam kuću na Hvaru za 50.000 dolara, prodao sam nekom Švabi za 400.000 dolara. Ja pojma nemamo... Znači nekretnine. Nekretnine, tu sam zaradio veće pare. Ni u čemu, samo što sam bio srećan da sam kupio u pravo vreme, na pravo mesto i prodao na pravo mesto i na pravo vreme. Često spominjate sreću kao glavni faktor, pa ko je tu toliki utjecaj, da kažem, i kad gledamo sreću na ceo vaš i biznis i život, koji utjecaj imala sreća? Sad kad pogledamo. Ja mislim neko gore, ja imam neku zvezdu koja me vodi i hvala toj zvezdi. Napravio sam ja i greške u životu, ali su greške bile daleko manje nego uspesi. A koja je najveća biznis greška kad gledate? Najveća je biznis greška bila, pa sam pozajmio Zvezdi milion. Zvezdi milion, to mi je bila greška, a nije greška, to je ljubav. Za ljubav se plaća. Najveća greška bi bila na početku kad sam zaradio na ovom klubu 150.000 za godinu dana, što su bile velike pare u to vreme, koji me ovaj nagovorio da 75.000 uložim na berzu i koje sam izgubio za 6 meseci. To mi je bila najveća drama, ali sam naučio da begam od berze. I toga ste se držali do dan danas i držite se. Svima kažem, begaj od berze ako nisi unutra. To je odličan savjet. Dobili ste mnoge ponude da prodate restoran. Kada ste se tek odlučili? Ja sam prodao restoran 2010. To znači pre 14 godina. Prodao sam jednoj našoj familiji koja je 90. godine napustila Jugoslaviju, kada se raspala Jugoslavija. Mešavina Srbi, Hrvati, koji su bili mušterije. I prodao sam radi toga što sam želeo, imao sam puno opcije koji su htjeli da kupe, ali s obzirom da 50% bio moj personal iz Jugoslavije, a oni su isto porekla toga, prodao sam njima, familiji Perenčević se zove, Miha Perenčević i njegova žena. I mogu da kažem, prodao sam radi toga što sam znao da oni neće pokušati da prave tanas po celom svetu. Mada je ona pogrešila, ali to je njena bila greška, neko je nagovorio da otvori hrvatski restoran. I ona je otvorila u Beverly Hillsu hrvatski restoran pored Dan Tane. I posle 3 godine izgubila milione tamo i zatvorila. Tu je jednu grešku napravila. Inače nije menjala ništa u restoranu i ona to vodi. I funkcioniš i dan danas dobro. Funkcioniš odlično. Neki od radnika su otišli u penziju, neki radnici su umrli, ova korona je malo poremetila, ali zaposlila druge ljude. Sad promenila se, radnici se promenili, a kad god ja dođem u restoran, evo došao je gazda. E to njoj smeta strašno. Ja kažem, Sonja, ti si vlasnica. Ali ja sam nju upoznao sa svim mušterijama. Prve 2 godine ja sam odlazio svaki 2-3 meseca i da upoznajem nju, tako da mušterije znaju da je to familija, kao familija, ovo ono. I svi su ostali verni. Tako da ona to vodi, ali ona je žensko. I druga je, mada ja sam provodio puno vremena, ona ne provodi toliko vremena. Ona dođe za malo ono, ali imam ekipu. Ja kažem, ovi radnici, ljudi koje sam ja zaposlio, nikad neću zaboraviti kad sam se razvodio sa mojom ženom 82. godine. Proveo sam 3 dana da napišem jedan govor radnicima, pošto sam morao da dam 50% mojoj ženi, što sam imao u životu. Dao sam mi 50%, morao sam da školujem 2 čerke koje su onda bile na univerzitetima. Zaista mi je bilo veoma teško. spremio se sastanak sa radnicima da malo više prodaju, da malo više rade, biće i njima više para i meni. I 3 dana sam to spremio sa mojom sekretaricijom, došao sam na sastanak, svi su došli, samo jedan od mojih radnika je Tore koji je zadrbio. Kaže, gazda, jel mogu ja da kažem nešto pre nego što ti počneš? Rekao, izvoli, Tore. Kaže, da ti samo kažem, ja sam ovdje 30 godina. Većina nas smo ovdje 30-32 godine. Mi smo više proveli kod tebe nego sa svojom ženom i sa svojom decom. Mi tebe poštujemo i volimo. Ne sikiraj se ništa. Znamo da si u malo teškim situacijama. Ne treba da nam pričaš ništa. To je dosta. Ja kažem, završi sastanak. Ja ni jednu reč nisam rekao. I mogu da kažem da su zaista... Ali sam i nagradio za to. To je taj odnos koji ste izgradili sa njima. Ceo život. Uvek treba nagraditi ljude na uspehu. A ako nisu na uspehu, ne treba ih grditi. Treba im pomoći da priđu u uspehu. I sad, koja je danas tajna vaše energije u ovim godinama, aktivnosti? Šta je tu tajna? Kako održavati energiju i... Moja želja, ja ne znam koliko ću živjeti, ali da, sad provodim većine vremena u Beogradu i u Londonu, ali većine i malo u Americi. Želeo bih da pre nego što odem, vidim Srbiju u daleko boljoj situaciji, gde se mi volimo i ljubimo, gde se slažemo i gradimo bolju budućnost za sljedeće generacije. To je najvažnije. I da pare je najlakše napraviti. Pare je jedna veli, ali para je jedno zlo. Pošto pare mogu da se upotrebe na pogrešan način. I da poštujemo, ja mislim, znate, ne sviđa mi se kod nas ovdje kad počnu da pričaju on je išao u školu, on je završio ovo, on je ovo. Izvinite, molim se, najuspešniji ljudi na svetu i najbogatiji ljudi na svetu nikad nisu, neki nemaju, nisu znali ni da čitaju ni da pišu. Posle su bogati. Moja majka koja je imala 4 razreda osnovne škole bila je inteligentnija nego jedan profesor univerziteta. Želim da vidim Srbiju uspešnu, demokratiju, ali pravu demokratiju, da se volimo, da se poštujemo, da naši mladi ljudi, kad uđeš u autobus, dignu se i kažu izvoli, sedni starijoj osobi ili dami. Ja sam to naučio, mene mama izvukla uši da se ja nisam digao u autobusu ili tramvaju i da nisam pomogao nekom ili neko šeta ulicom pa vidim da se pati, ja priđem jer ti treba pomoć. To mi imamo, ali smo izgubili. Zašto smo izgubili, ja ne znam. Ali ajde vratimo se, samo sloga Srbina spašava. I ono što ste rekli u Americi kad ste otišli, kad ste vidjeli da navijate za druge da uspeju. Pa slušajte, Kennedy je rekao najbolju reč i to sam upamtio. Uradi šta možeš za svoju zemlju prvo pre nego što uradiš za samog sebe. Ja mislim da bi svaki... Ajde neka svaki građanin posadi jedno drvo na svoj rođendan. Jedno drvo negdje. Ne. Srbija će biti najzelenija zemlja na planeti. Nego svaki od nas posadi jedno drvo. Ja sam posadio preko 2, pomogao da se posadi 3000 stabala nadi Međice. Tamo su posekli 5000 stabala za vreme sankcija. Trebalo ljudima drvo i te stvari. Nijedno nisu se sidali. Mi smo u posljednji pre 6 godina posadili preko 3000 stabala. Ja sad odem na Nadu Međicu i pogledam, to su već 3000. I svake godine dosađuju te stvari. Ima puno stvari što možemo mi da uradimo ovdje. Ako vidite rupu na ulici, na trotoaru vozite kola, pa prijavite nekom. Ima 100 načina kako možeš da postaneš bolji građani svoje zemlje. Hajde da postanemo bolji građani. Hajde da se ne svađamo. Hajde da se šalimo. Hajde da poštujemo policajca. Da poštujemo sud. Ali da bi to uradili, moramo da imamo pravi sud i pravog policajca. Začarani krug. E pa to je i političari da se ne svađaju. Da narod izađe i da bira koga hoće da bira. Ali vlast je čudo. Mnogi ljudi uzmu vlast i neće da je puste. E to je tragedija. Kad ljudi uzmu vlast i neće da je puste. Ali su oni tragedije svoja i svoje države. A taj lični uspjeh koji se ne prašta, na koji smo ljubomorni, vidjeli ste o Marici i rekli ste sami, to navijam za druge da uspeju da bi nam bilo bolje. Slušajte, ima mnogo ljudi u životu na koje bi ja možda ne bi smeo ni da se javim, koji su pokušali neke intrige prema meni. Ja sam to zaboravio. Ono što ja se posvađam sa mojom ženom i posle 5 minuta ja sam zaboravio, a ona pamti. Ja kažem, slušaj, Biljo, ja smo se posvađali, ja sam se ispraznio. Ja sam bio u pravu, nisi bio u pravu. Ok, nisam bio u pravu. Ja znam da sam bio u pravu, a ona kaže nisi bio u pravu. Ok, nisam bio u pravu. I u redu, ona je sve zadovoljna. A ja ne dokažem da sam bio u pravu. Jel' da? Ali ako produžim, ona je nezadovoljna ceo dan. Znači, ako pogrešimo, kaže izvini. Ako neko nama napravi nešto loše, ne moramo mi da napravimo nekom drugom ili njemu nešto loše. Ja volim sve. Mene su opljačkali su nas predno 10 godina ovdje. Ja sam bio u Los Angelesu. Zove neki novinar, policija, šta ja znam u stanu. Pita me, šta treba da kažem, iz kurira šta. Evo, kaže, opljačkali su stan. Ja u Los Angelesu. Ja u Los Angelesu opljačkali stan. Kaže, pa šta? Pa šta treba da kažeš? Pa rekao, od čega žive lopovi? A on kaže, od krađe. Pa oni rade svoj posao. Šta je da kažem? Rade se svoj posao. A jesi ljut? Šta mi vredi da sam ljut? I oni moraju da žive od nečega. Od čega žive lopovi? Od krađe. Dan, hvala što ste bili gost biznis priča, što ste podelili hollywoodsku priču i karijeru sa nama. Hvala vam, pa nije, mogli bi da ostanemo godinu dana ovdje. To ostanemo za knjigu, je li tako? Za knjigu. Hvala vama. A mi se vidimo u narednoj biznis priči.